Novosel, pomoćnik udruge U ime obitelji. Kao što vam je svima već poznato, dana 9.12.2021. godine grad Zagreb je donio odluku kojom je izmijenio odluku o naknadama za roditelje odgojitelje. Procjene zakonitosti izglasane odluke i poništenje iste. S obzirom da se radi o štetnoj odluci za korisnike mjere, ovim putem poručujemo da ne prihvaćamo nove uvjete aktualne gradske vlasti i ne želimo sudjelovati u sastancima s obzirom da oni i dalje time novim uvjetima nanose štetu korisnicima. Nedopustivo je da i želi kreirati socijalne mjere, jer ovo je demografska mjera. 12 sati sa našim odvjetnikom podnijeti kući djelovitelja odgajatelja će podnijeti na Visoki upravni sud skupni podnesak za ocjenu zakonitosti donesene odluke. Mi radimo kao građani da bi sebe kao građane zaštitili od samovolje i protuzakonite odluke grada Zagreba. Ono što mi očekujemo s punim pravom i istovremeno da institucija, Ministarstvo uprave ili Ministarstvo obitelji, njihov ured za demografiju, djeluju kao institucije hrvatskog društva i štite građane od samovolje lokalnog šerifa gospodina Tomaševića. Obraćaju sudu kako bi on uvidio koliko je velik učinak i štetan učinak onoga što se donosi ovom protuzakonitom odlukom grada Zagreba. Argumenti su brojni, ukazuju na protuzakonitost te odluke. Dakle, imat ćete prilike... Po pravnom principu da ne može se retroaktivno ukidati. Temeljno je to da se ne može unatrag ukinuti neka odluka koju je donijela neka institucija. To je već Ustavni sud pokazao prijašnjim odlukama da je to protuustavno i protuzakonito. Imamo brojne odluke koje to već pokazuju. U slučajevima zaštite prava umirovljenika, u slučajevima zaštite prava branitelja, u slučaju brojni slučaj.